Čovjek zaglavljen u prošlom vremenu, adaptacija novom svijetu uz očuvanje mudrosti. Čovjek današnjice zaglavio je u vremenu koje više ne postoji. Živi u prošlom stoljeću, u starim navikama, starim obrascima i starim strahovima. Krivi sistem, politiku, društvo, tehnologiju, a zapravo ga sputava njegovo neznanje. Neznanje o tome kako funkcioniše savremeni svijet. Neznanje o tome kako se prilagoditi novom vremenu. Neznanje o tome da se evolucija svijeta ne zaustavlja, ali njegova svijest jeste. Čovjek je ostao u vremenu u kojem je sigurnost bila u rutini. Ali rutina je danas ogroman teret, jer svijet se promijenio, a on nije. Tehnologija se razvila, a njegova percepcija je ostala ista. Informacije su eksplodirale, a njegova sposobnost filtriranja se nije razvila. Vrijeme je ubrzalo, a on i dalje živi u ritmu prošlog stoljeća. Čovjek današnjice ulazi u novi svijet bez ikakve pripreme. Bez mentalne fleksibilnosti, bez emocionalne otpornosti, bez razumijevanja kako se kreira vrijednost u modernom vremenu. On želi da novi svijet funkcioniše po pravilima starog vremena i zato pati. Želi da nove generacije misle kao one od prije 40 godina i zato se sukobljava. Želi da budućnost liči na prošlost i zato gubi tlo pod nogama. Čovjek krivi sistem, krivi državu, krivi društvo, krivi sve što ne razumije, a ono što zapravo nedostaje je mudrost. Ne snaga, ne diploma, ne prošlost, mudrost. Mudrost je ono što moderni čovjek zanemaruje, a najviše mu treba. Jer bez mudrosti nema stabilnosti, bez mudrosti nema identiteta, bez mudrosti nema uporišta u svijetu koji se mijenja svakim danom. Mudrost je temelj opstanka generacija. Mudrost je jedina valuta koja ne propada kroz stoljeća. Mudrost je jedina energija koja se prenosi, a ne gubi. Ali današnji čovjek mudrost ne njeguje, on je zaboravlja. I zato generacije propadaju. Mudrost blijedi jer oni koji je nose, šute. Šute jer misle da ih mladi neće razumjeti. Šute jer se osjećaju suvišno u modernom svijetu. Šute jer se plaše odbacivanja. Šute jer se njihova vrijednost čini zastarjelom. A svijet umire bez njihove tišine pretvorene u riječ. Mudrost se ne prenosi bukom, nego prisustvom. Ne prenosi se nadmetanjem, nego razumijevanjem. Ne prenosi se nametanjem, nego davanjem prostora. Ne prenosi se suprotstavljanjem, nego mudrim osluškivanjem. Generacije koje nose životnu mudrost ne smiju odustati. One ne smiju šutjeti. One moraju pronaći način da dopru do mladih. Ali ne dirajući njihov ego, već hraneći njihovu svijest. Kako doprijeti do novih generacija bez povređivanja njihovog ega? Ne kritikuj, već objasni. Ne osuđuj, već pokaži primjer. Ne naređuj, već postavi pitanje koje otvara misao. Ne nameći, već budi prisutan. Ne govori kao autoritet, već kao putokaz. Ne budi sudija, budi svjetionik. Mladi ne odbijaju mudrost, oni odbijaju ton, odbijaju stil komunikacije koji ponižava, odbijaju pristup koji umanjuje, odbijaju prošlost koja želi da kontroliše budućnost. Ali ne odbijaju znanje, odbijaju način na koji im se predaje. Zato starije generacije trebaju promijeniti pristup. Ne poruku, pristup, ne istinu, formu, ne vrijednosti, način kako se predstavljaju. Mudrost može preživjeti ovo vrijeme samo ako nauči novi jezik komunikacije. Novi svijet zahtijeva 3 vrste mudrosti. Mudrost prilagođavanja, mudrost identiteta, mudrost prenosa. Mudrost prilagođavanja znači prihvati da se svijet promijenio. Nema povratka, nema vraćanja starim vremenima, nema nostalgije koja stvara paralizu. Postoji samo sadašnji trenutak koji zahtijeva novu verziju tebe. Ne staru, ne tradicionalnu, nego evoluiranu. Mudrost identiteta znači zadrži ono što je vrijedno, čast, poštenje, strpljenje, rad, učenje, ljudskost. Ono što je činilo prošle generacije čvrstim, danas je još potrebnije. Nije problem što su stari ljudi stari, problem je što novi svijet nema njihov karakter. I zato se svijet urušava u haosu brzine. Mudrost prenosa znači kako prenijeti vrijednosti tako da te nova generacija čuje. Ne viče, ne omalovažava, ne ponižava, ne gura nostalgiju u njihov identitet, nego prenoseći znanje kroz priče, primjere, davanje prostora, poštovanje njihove ličnosti, razumijevanje njihovih strahova, uvažavanje njihovih ritmova. Mladi ne žele prošlost, žele smisao, ne žele naređenja, žele putokaz, ne žele kritiku, žele razumijevanje. Ne žele savršenstvo, žele istinu. Zato je zadatak mudrih generacija da nauče govoriti jezik sadašnjosti, a zadatak mladih je da nauče slušati jezik mudrosti. Čovjek zaglavljen u prošlom stoljeću ne može funkcionisati u novom,
jer njegov mentalni softver je zastario. On pokušava da instalira mudrost na zastarjelu percepciju. Pokušava da živi 2025. godine sa uvjerenjima iz 1970. To ne funkcioniše. Svijet nije kriv, on je zastao. Sistem nije kriv, njegova svijest se nije pomjerila. Rješenje nije bijeg, rješenje nije kritika, rješenje nije nostalgija, rješenje je evolucija svijesti. Kako evoluirati? Uči svaki dan, čitaj svaki dan, razmišljaj svaki dan. Propituj svoje stare obrazce, pitaj se zašto vjeruješ u ono u šta vjeruješ. Pitaj se da li tvoje uvjerenje pripada današnjem vremenu. Pitaj se šta bi stari ti radio i pitaj se da li novi svijet to nagrađuje. Čovjek mora početi živjeti u sadašnjosti, mora prestati čeznuti za prošlošću, mora prestati žaliti za vremenima koja se neće vratiti, mora prihvatiti novu realnost i u nju unijeti mudrost stare škole. Mudrost je jedini most između epoha. Bez mudrosti generacije pucaju. Bez mudrosti svijet gubi identitet. Bez mudrosti tehnologija postaje opasna igračka. Bez mudrosti znanje postaje oružje, ne alat. Bez mudrosti novo vrijeme gubi svoju dušu. Mudrost nije staromodna. Mudrost je savremeni luksuz. Ona je energetska zaštita čovjeka u svijetu prebrzih informacija. Ona je moralni kompas u vremenu bez smjera. Ona je emocionalni štit u vremenu bez granica. Ona je duhovna hrana u vremenu gladi za smislom. Zato čovjek mora poraditi na mudrosti, mora naučiti razmišljati, mora naučiti filtrirati, mora naučiti birati, mora naučiti razlikovati bitno od nebitnog, mora naučiti čuti sebe, a ne samo svijet oko sebe. Svijet može opstati samo ako mudrost opstane, a mudrost može opstati samo ako se prenese. Kako prenijeti mudrost novim generacijama na način da je prihvate? Ana, pokaži, ne objašnjavaj. Pričaj priče, ne drži lekcije. 3. Postavljaj pitanja, ne nameći odgovore. 4. Budi radozna o njihovom svijetu, ne odbacuj ga. 5. Poveži stare vrijednosti sa novim mogućnostima. 6. Ne insistiraj na prošlosti, gradi most ka budućnosti. Nauči ih kako da misle, ne šta da misle. 8. Ne ulazi u njihov ego, ugasi potrebu da tvoj reaguje. Koristi tišinu kao most, ne kao kaznu. 10. Budi vodič, ne komandant. Čovjek i svijet preživjet će samo ako mudrost nauči hodati kroz epohe. Ako prošlost nauči pričati sadašnjošću. Ako sadašnjost nauči poštovati prošlost. Ako mudrost starog svijeta pronađe put do srca novog svijeta. Mir između epoha stvara se mudrošću. Snaga prelaska stvara se mudrošću. Opstanak generacija stvara se mudrošću. Čovjek koji živi u prošlosti neće vidjeti budućnost, a čovjek bez mudrosti neće preživjeti sadašnjost. Zato je vrijeme da prestanemo bježati u prošla stoljeća. Vrijeme je da prestanemo kriviti sistem. Vrijeme je da prestanemo čekati da se svijet vrati na staro. Vrijeme je da počnemo učiti, prilagođavati se, razmišljati, širiti svijest, uvoditi mudrost u moderni svijet. Jer mudrost je jedina energija koja može spasiti budućnost. I jedina svjetlost koja može izvući čovjeka iz mraka njegovog neznanja. Pretplatite se i kliknite na zvonce.